Bog, jesu vam lopte donijeli neke? Je, donio, sad će lopte, sad će lopte. Dajte je lopte, da se igra. To je kruška. Kruška. Ma nije. Bog svima. Bog svima. Bandić, Strčak Bandić. Da, dobit ćete. Nestalo. I zahvalila bih vam za sve projekte što ste prepoznali, bili pokrovitelj ili kao predsjednik ili kao gradonačelnik. Onda nam niko ne može ništa. Onda je ulazak u Evropu sredstvo, a ne cilj. Ja postavim. 0-1. Čiste pjevi, Hvala svima vama koji ste došli. I vi znate sve što smo u Sesvetama zadnjih godina zajedno napravili. Napravili smo na polju obrazovanja, smještajnih kapaciteta, stambene izgradnje, komunalne infrastrukture, više nego se napravilo zadnjih 40 godina. Prema tome, i vrapci na krovu to vide. Onaj ko želi vidjeti, to vidi. Onaj ko ne želi vidjeti, neće nikad ni vidjeti. Prema tome, ne treba ga ni uvjeravati.